Programa gospodarenja otpada uzema akcija, članica Break Free from Plastic svjetskog pokreta. Danas je Međunarodni dan bez plastičnih vrećica. Mi ovdje danas građane pozivamo da prestanu koristiti jednokratne plastične proizvode, a isto tako pozivamo ministarstvo da što prije donese zakonske mjere koje bi utjecale ne samo na potrošače, već i na proizvođače plastike, a isto tako i na trgovce. Svi znamo da plastika ima višestruki štetan utjecaj na okoliš, na životinje, na gospodarstvo, na klimatske promjene, a također nedavnim znanstvenim istraživanjima potvrđeno je da ima utjecaja i na ljudsko zdravlje.